Dobar dan svima, ne vidim vas dobro, ali evo, ja imam 15 minuta za ispričati ovu stvar, pa ćemo onda malo požuriti. Dobro. Dakle, bavit ćemo se temom profesionalne dobrobiti i mentalnim zdravljem nastavnika, to je, ja mislim da gotovo nema bitnije teme. I ujedno ću iskoristiti sada te rezultate koje ću vam pokazati za nešto što se zove korištenje rezultata ispitivanja za unapređivanje rada škole. Jutros je Jasna spomenula tu jednu obrazovnu politiku koja je bazirana na rezultatima, na dokazima, što zovemo našim jezikom evidence-based policy, pa ćemo vidjeti na koji način se rezultati ispitivanja zapravo mogu i trebaju koristiti za unapređivanje prakse. Generalno govorimo o dobrobiti nastavnika i onda to definiramo kao pozitivno emocionalno stanje koje objedinjuje osobne i profesionalne potrebe i očekivanja nastavnika. I pokazuje se da brojna istraživanja naprosto pokazuju da dobrobit nastavnika snažno, odnosno kako se nastavnik osjeća i koliko su zadovoljene njegove osobne i profesionalne potrebe, da je značajno povezano sa cijelim nizom rezultata obrazovanja. Dakle, kolegijalni odnosi su bolji u školama u kojima se nastavnici dobro osjećaju, klima je bolja, ali ono što je važno i postignuća učenika, uspješnost učenika je veća u školama u kojima se nastavnici jednostavno bolje osjećaju, da ovako pojednostavljeno kažemo. Dakle, samo da naglasim, ključna je dakle dobrobit za uspješnost jer pomaže stvaranju ugodnijeg školskog ozračja, bolji međuljudski odnosi, pozitivna školska kultura, bolje iskustva za poučavanje i učenje za učenike i kao što sam već rekao pomaže ostvarivanju boljih rezultata učenika. Ja vjerujem da ovo sve što sam rekao je, kako da kažem, nešto što je vaša svakodnevica i jasno vam je o čemu se radi, tako da ne bismo sad trebali to potkrepljivati nekakvim istraživanjima, ali istraživanja uglavnom to pokazuju. Samo mentalno zdravlje, dakle, definicija mentalnog zdravlja prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji je da je to stanje emocionalne i psihološke dobrobiti u kojoj svaki pojedinac ostvaruje svoje kapacitete, uspješno se suočava s normalnim životnim stresovima, produktivno i uspješno radi i sposoban je dava svoj doprinos zajednici u kojoj živi. Dakle, kad govorimo o mentalnom zdravlju, ne govorimo o izostanku bolesti, govorimo o onom nekakvom normalnom, elementarnom stanju stvari koje mora biti. Da bismo mogli dobro funkcionirati, potrebno je da nema u nama previše strahova, tjeskoba i slično. Dakle, da bismo mogli dati od sebe, mi se sami moramo dobro osjećati. Dakle, uključuje našu emocijnu, psihološku, socijalnu cjelovitost, utječe na naše mišljenje, osjećaje ponašanja. Sad, prelazim na to zašto je važno zapravo provoditi različita ispitivanja u obrazovanju, naprosto zato što su nama potrebni dokazi da bismo mogli kreirati obrazovnu politiku. Praktički, obrazovna politika ne bi smjela biti temeljena na nekakvim idejama pojedinaca, na nekakvim političkim pritiscima i slično. Mora biti temeljena, dakle, na nekakvim realnim uvidima u postojeće stanje stvari, na osnovi čega se može planirati razvoj u željenom smjeru. Dakle, vrlo često ispitujemo nastavnike u školama različitim anketama, upitnicima i slično. I vrlo često su ti nastavnici, kako da kažem, odbijaju, ne žele surađivati na tome. Osnovni razlog je to što praktički oni ne vide korist od toga. Dakle, ako se primjenjuje bilo koje ispitivanje, silno je važno da ljudi dobiju povratne informacije i da vide zašto se to radi i gdje tu ima njih, gdje tu ima mene, centralno pitanje. Dakle, ja ću vam pokazati rezultate ispitivanja koje smo napravili u Hrvatskoj, u 2 regionalna centra kompetentnosti, malo ću kasnije samo fokusirati na to koju metodu smo koristili, i gdje smo pokušali zapravo istražiti kako se nastavnici u svojim školama osjećaju i koliko je to povezano sa njihovim profesionalnim statusom. Dakle, tu smo ispitali 473 nastavnika i stručnih suradnika
iz 14 strukovnih škola uključenih u 2 regionalna centra kompetentnosti u strukovnom obrazovanju. Sad neću objašnjavati što su ti regionalni centri, ali to je dobra stvar. Zapravo tu se grupiraju škole koje onda zajedno sa privredom razvijaju svoje programe. Primijenili smo online upitnik u periodu lipanj-srpanj 22. to znači pred ljeto. Završetak školske godine, napetost u školi, zaključuju se ocjene, završava se, kao kažem, posao, trebalo bi. Dakle, u vrijeme kada pretpostavljamo da ljudi se baš neće najbolje osjećati. Ispitali smo to sada, naš upitnik je, dakle, sadržao doživljaj stresa, osjećaj kontrole, otpornost na stres, pozitivne emocije, uspješnost, perspektiva, podrška očuvanju mentalnog zdravlja u školi. Pitali smo što sve u školi izaziva stres, kome se obraćaju u situaciji stresa ili ugroženosti mentalnog zdravlja, što u takvim situacijama po njima najbolje može pomoći. I sada je, dakle, svrha upitnika bila je prikupljanje tih podataka o tome kako se nastavnici osjećaju u svojim školama, kako vide svoju profesionalnu ulogu. I ono što smo željeli, to je iskoristiti prikupljene podatke za samoanalizu škola i razradu razvojnih inicijativa za unapređivanje dobrobiti nastavnika u školama, i to ću vam pokazati kako je to čisto metodološki postavljeno. Uglavnom idemo sad pogledati rezultate. To ću sad na brzinu proletjeti. Ovo su pitanja koje se odnose na doživljaj stresa. Sad stvarno ne bih sad to čitao sve. Neki su brojevi u crvenoj boji, na žutoj podlozi, neki brojevi su u zelenoj boji na zelenkastoj podlozi. Dakle, tu smo uzeli arbitrarni kriterij da ako više od 75% nastavnika kaže da se osjeća, ako više od 25% nastavnika kaže da se osjeća nervozno i stresno, ovdje se konkretno odnosilo na prethodnih 30 dana. Pitanje je bilo koliko su tijekom prošlog mjeseca, prethodnih 30 dana zapravo imali osjećaje i misli koje su dolje navedene. Ako se više od 25% osjeća nervozno i stresno, to smo stavili u kategoriju previše. Znači 1/4 nastavnika se osjeća loše. Ja? I onda vidite da ove crvene brojke praktički pokazuje koliko nastavnika se zapravo osjeća na taj način. Ovdje vidimo razlike između ženske populacije nastavničke i muške. Vidite da tu postoje zapravo jako velike razlike, ali ne bismo sada o toj temi, ali tema je isto jako važna. Dakle, 52% nastavnika po prilici se posljednjih 30 dana osjeća, nastavnica se osjeća nervozno i stresno, često i vrlo često, i 30% njihovih kolega. Idem dalje da to ipak brže prođemo. Ovdje je pitanje bilo o osjećajima i mislima tijekom proteklih 30 dana i tu manje više ok. Pogledajte, vidite da veliki postotak nastavnika je mogao jasno razmišljati, dobro su se nosili s problemima, osjećali su sigurnim u svoju sposobnost rješavanja osobnih problema, uspijevali su kontrolirati svoju razdraženost, uzrujanost, ljutnju. Onda idemo dalje. Otpornost na stres. Osjećala sam da mi stvari idu kako treba, 70% nastavnica. Pogledajte, kad kažem osjećala sam da mi stvari idu kako treba i 71% u ovom slučaju nastavnica kaže da se tako osjećalo, rekli bismo da je to dobro. Ali s druge strane vidimo da gotovo 30% se nije tako osjećala. Znači 30% nastavnica se nije tako osjećalo i 20% nastavnika. Nije dobro spavalo 33% nastavnica. Opušteno 50% nastavnica se ne osjeća opušteno. Dobro, sad ja govorim, pogledajte, o tom uzorku od 473 nastavnica i nastavnika, kao da nisu to populacijske nekakve mjere, govorim samo o tom jednom uzorku nastavnika u tim strukovnim školama, tako da ovo ne možemo generalizirati na cijelu populaciju. Jel? Onda smo ih pitali isto koliko često doživljavaju, koliko su posljednjih 30 dana doživljavali pozitivne emocije, koliko su se osjećali uspješni, kako vide perspektivu svoju. I onda vidimo da 83% gotovo nastavnica se osjeća korisnom, 91% njihovih kolega, ali isto tako
što se tiče optimizma, to je zadnja redak, osjećala se optimistično u pogledu budućnosti. Vidimo da se manje od 75%, znači 66% nastavnica se tako osjećalo, ali to gotovo, dakle, 34% se ne osjeća optimistično, vide svoju budućnost, kao kažem, lošije. Što se tiče podrške očuvanju mentalnog zdravlja u školi, vidimo da kad bi se obratili svom ravnatelju, ravnateljici, to su direktori škole, zabrinu za svoje mentalno zdravlje, uvjeren sam da bi dobio dobru podršku. 88% muških nastavnika kaže da bi, a 67%, znači gotovo 33% nastavnica se ne bi obratilo svom ravnatelju. U mojoj školi ljudi se potiču da otvoreno govore o tome kako se osjećaju o svom mentalnom zdravlju. Vidimo da 54% muških kaže da, međutim 38% nastavnica kaže da ne. Zašto su ova pitanja postavljena? Zato što se nekako očekuje da u školi u kojoj postoje dobri odnosi među nastavnicima, u kojima postoji briga za skrb, dakle za nastavnike, da se o problemima emocionalnim, da se može otvoreno i treba otvoreno razgovarati. Ovdje imamo uzroke stresa i vidimo da je najveći postotak je, dakle, vezan, ne znam da li vidite ove natpise, vrlo su sitni na dnu. Dakle, najveći problem predstavlja balansiranje radnih i privatnih obveza. Dakle, to nastavnica predstavlja zapravo najviše problema. Sljedeće je, dakle, 45% nastavnica osjeća odgovornost za učenike, za nastavu, dakle, odgovornost u svom radu. Značajno je manji postotak, dakle, nastavnika muški koji osjećaju tu odgovornost. Dakle, tu sad vidimo te spolne razlike. Onda idu administrativni poslovi i tako dalje. Najmanji se problema imaju, dakle, sa odnosima sa ravnateljima i nešto malo više, dakle 20% nastavnica ima problem u odnosima s roditeljima učenika i tu negdje blizu 18% nastavnika. Dakle, ovo je najizraženiji problem, dakle, balansiranje između privatnih i poslovnih obveza. Ovo je sad ovako možda izgleda komplicirano, jako je puno brojki, ali se može reći da njihovi problemi, recimo sa stresom, sa negativnim emocijama, možda uopće nemaju veze sa školom, možda je to posljedica svega onoga drugog što se u životu događa. Međutim, pokazuje se, recimo, ako pogledamo prvi redak, osjećam se nervozno i stresno, da najviše tog stresa imaju nastavnici. Sad ne znam kako se pokazuje, da li ja mogu ovdje na neki način ovo iskoristiti da ne mogu. Dakle, ako pogledate prvi redak, onda ćete vidjeti da u odnosu sa ravnateljima, tu je piše 77,4%, dakle, najstresnije se osjećaju nastavnici koji imaju problema sa ravnateljima. Dakle, oni koji se najlošije osjećaju, to su oni koji imaju nekakav loš odnos sa ravnateljima. Isto tako, odnos s kolegama je značajno zastupljen. Najviše stresa doživljavaju, dakle, nastavnici koji imaju loš odnos s kolegama, znači ravnatelj i kolege. Da ne idem sad više u detalje, ali to na neki način svjedoči o tome da to što se događa u školi značajno utječe na razinu stresa. Što se tiče traženja pomoći, najviše njih bi se obratilo kolegici, kolegi u istoj situaciji, prijatelju, prijateljici koji ne rade u školi, stručni suradnici u školi. Najmanje ima onih koji se ne bi obratili nikome. Ti su najvećoj opasnosti. I sada bih prešao na to kako smo iskoristili ove rezultate za unapređivanje školske prakse u tom području dobrobiti nastavnika.
Jedino bih još samo ovdje objasnio ovaj grafikon. Dakle, najvrijednija inicijativa za poboljšanje dobrobiti mentalnog zdravlja u školi bi trebala biti podrška kolega, kolegica. Znači, to samo govori o tome koliko je to treba jačati kvalitetu međuljudskih odnosa u timu. Kako koristiti ove podatke za razvoj organizacijske kulture koja podržava dobrobit i mentalno zdravlje nastavnika? Praktički to ide tako. Ovo je sad procedura koja je napravljena i koja radi, i koja je provjerena i funkcionira u praksi, a to je da svaka škola dobiva izvještaj o rezultatima svojih učenika koje može usporediti s prosječnim rezultatima ostalih škola. Svaka škola dobiva smjernice za samoanalizu rezultata. U svakoj školi postoji tim za prevenciju, tim za kvalitetu, to su manje više isti oni ljudi koji rade na razvoju škole najviše. I taj tim, za taj školski tim praktički uz podršku i suradnju ravnatelja i nastavničkog vijeća provodi samoanalizu, samorefleksiju. Idemo vidjeti dakle što naši nastavnici u odnosu na druge nastavnike iz srodnih škola kažu. Na osnovi toga se precizno definiraju potrebne promjene, dakle škola sama preuzima kontrolu nad tom svojom situacijom i koristi te podatke za samoanalizu, za prepoznavanje glavnih problema u tom području i za definiranje toga šta se treba promijeniti u školi. Izrađuje se, nakon što se dogovore o tome što bi trebalo promijeniti u školi, izrađuje se plan aktivnosti, tu postoji metodologija kako se taj plan radi, provodi se taj plan i prati se stanje u školi ako se počinje i kada se počinje provoditi takav plan. Ovo je zapravo ta stvar opisana samo ovako u ovoj jednoj sličici. Dakle, prvo prikupljamo podatke, idemo na samorefleksiju, na analizu stanja na osnovi tih podataka, postavljamo ciljeve, izrađujemo plan, provodimo plan, provjeravamo koliko se zapravo taj plan ostvaruje. Ovdje u fokusu je zapravo dobrobit i mentalno zdravlje nastavnika, ali ovo se zove dinamičkim ciklusom kvalitete koji se koristi za sve druge razvojne inicijative u školama i dolazi iz tog jednog pristupa koji zovemo samovrednovanje škola. Inače, za samovrednovanje škola smatra da je to najmoćniji mehanizam za unapređenje kvalitete obrazovanja generalno. I još ću sad samo pročitati šta neki nastavnici kažu. Tu imamo par stotina. Na kraju svakog upitnika obično stavljate nekakav prostor za komentar. I šta nastavnici zapravo predlažu, kako oni komentiraju svoje procjene. Pa sad samo ću pročitati. Recimo, jedan nastavnik kaže: podržavam ispitivanja ovog tipa, mada ih je u posljednjih godinu dana bilo jako puno sa svih strana. Svakako bi bila korisna povratna informacija, barem u obliku statističkih podataka, primjerice usporedba s drugim nastavnicima, drugim školama i slično. Dakle, sami nastavnici kažu da žele vidjeti, što ti rezultati za njih mogu značiti. Ankete ovog tipa su dobro došle jer pružaju mogućnost da se neki potencijalni problemi iskažu te usmjere k rješavanju. Ovdje se radi naprosto o tome da ova tema, dakle tema pitanja o tome kako se nastavnici osjećaju, o njihovom mentalnom zdravlju, o njihove dobrobiti je dobro došla. Nastavnici su ovo ispitivanje prihvatili kao ispitivanje koje je njima važno i koje bi moglo promijeniti možda neke odnose u školi. Drago mi je da netko razmišlja i brine o mentalnom zdravlju nastavnika koje je u ovim teškim vremenima uistinu komplicirano održati. Većina stresa za nastavnike dolazi izvan škole, pa mislim da mi na to ne možemo bitni utjecati. Međutim, sad se idemo vidjeti koliko zapravo promjenama u samoj školi zapravo možemo utjecati na smanjivanje tih problema koje nastavnici imaju. Ispitivanje je bilo korisno, jako je važno da kolektiv funkcionira i djeluje kao tim s puno komunikacije, spremnosti rješavanja svih aktualnih i nadolazećih problema. Potrebno je svakog djelatnika saslušati ukoliko postoji kakav problem te naći i ponuditi najbolje rješenje. Dakle, ovdje se vidi da nekakva korist od toga da se na taj način unaprijeđuje stanje u školi. Ovo istraživanje je dobar mali korak prema poboljšanju uvjeta rada u školi, smanjenju stresa, opterećenja poslom, nekolegijalnih kolega, neempatične ravnateljice. Kaže, veliki je jaz između ankete i kompleksnog rješenja problema. Problem se neće riješiti na razini ovog projekta, može se riješiti jedno temeljitim promjenama raznih pravilnika koji opterećuju učitelje,
a daju neutemeljena i opasno loša prava roditeljima i učenicima. I evo, sad bih ja zapravo zaključio. Izuzetno mi je drago da se upitnik odnosi baš na osjećaj nastavnika na radnom mjestu. Ukoliko rezultati ove ankete dovedu do kvalitetnije podrške nastavnika u smislu balansiranja stresa na poslu, to će biti sjajno. I to bi bilo, evo, na brzinu prikaz ovog našeg ispitivanja. Ne znam, sad ovaj dinamički ciklus kvalitete je započet sa ovima i sada škole upravo razrađuju svoje programe, odnosno planove kako će unaprijediti kvalitetu rada škole. Ovdje zapravo govorimo o kulturi. I u toj kulturi je silno važno uvažiti to kako se ljudi osjećaju, jer obrazovanje u principu je, kad govorimo o obrazovanju, zapravo to je priča o ljudima. Ono što se u školama mora učiniti da bi djeca se osjećala dobro, preduvjet za to je da se nastavnici osjećaju dobro. Evo, da ne duljim više, ja vam zahvaljujem na pažnji.